2023. bit će velika godina za Hrvatsku. Osim ulaska u eurozonu, Hrvatska bi trebala postati i dio Schengena. Cijeli taj proces ulazi u završnu fazu, a na tu temu održava se i rasprava na plenarnoj sjednici Europskog parlamenta. Odlazimo uživo do Brisela gdje nas čeka Igor Bobić. Igore, danas je rasprava, sutra glasanje. Mišljenje parlamenta naravno nije obvezujuće jer je konačna odluka na vijeću. Ima li ikakvih dvojbi oko našeg ulaska u Schengen? Pa Anka, dobro si rekla, euro je siguran, a za Schengen još uvijek govorimo, Hrvatska bi trebala postati članicom Schengena, jer procedura koja je potrebna nije još gotova. Ima je, koliko znamo, ovdje u parlamentu, u raspravi, a sutra i u glasovanju, a onda poslije o svemu odlučuje vijeće unutarnjih poslova i pravosuđa. U ovoj raspravi večeras sudjelovat će i hrvatski europarlamentarci. Jedan od njih je i Tonino Picula, zastupnik SDP-a i SND. Dobro večer, dobrodošli gospodine Picula. Dobro večer, hvala na pozivu. Što očekujete u večerašnjoj raspravi? Hoće li to biti, kao što govorimo već danima, samo puka formalnost kao i sutrašnje glasovanje o ulasku Hrvatske u Schengen, jer je stvar što se parlamenta tiče riješena, ili? Pa ovako bih odgovorio, ja očekujem zapravo večeras u raspravi podršku hrvatskom ulasku u Schengen i sigurno će se ta podrška osjetiti sutra tokom glasovanja, također ovdje na plenarnoj sjednici. Međutim, očekujem da će rasprava večeras biti puno šira ili barem šira od naslovne teme, dakle izjašnjavanju o odluci da Hrvatska pristupi Schengenu, zato što vjerujem da će jedan broj zastupnika govoriti ne samo o našem ulasku u Schengen, nego će govoriti zapravo o Schengenu kao takvom. Kao što znamo, Hrvatska ulazi doista u Schengen, međutim, ona je morala zadovoljiti cijeli niz daleko rigoroznijih kriterija nego ni jedna zemlja koja je ranije ulazila u Schengen. Zašto je to tako? Ja bih rekao uslijed dramatično promijenjenih geostrateških, geopolitičkih okolnosti, ali zbog krize samoga Schengena u posljednjih 10 godina, vrijedno je napomenuti da su države članice Schengena, ima i 26 trenutno, od 2015. do danas 280 puta uvele kontrole na unutarnjim granicama. U periodu recimo od 2006. do 2015. to su napravili svega 30 puta. Znači, Schengen sam po sebi večeras će biti doista tema, ja bih rekao, ozbiljnog propitivanja, ali hrvatski ulazak u Schengen nije upitan. To što se tiče parlamenta, a što je onda s vijećem koje očekujemo početkom prosinca? Zato me pita kolegica Bilić-Kecerović, imali još ikakve dvojbe da netko ne bi podržao onda, a znamo da sve države moraju članice to podržati, ulazak Hrvatske? Mislim da će i rasprava večeras to pokazati, jer ipak zastupnici dolaze iz sasvim konkretnih država članica. Ja ne vjerujem da će na vijeću za unutarnje poslove i pravosuđe bilo tko oponirati. Mislim da je riječ zapravo o predzadnjoj etapi tog jednog vrlo dugog finiša ulaska Hrvatske u šengenski prostor. Evo, bit će točno u prosincu godinu dana od kad je upravo vijeće, Europsko vijeće, dalo zeleno svjetlo, kazavši da je Hrvatska zapravo ispunila sve preduvjete. I treba kazati da nije dovoljno ispuniti tehničke preduvjete, nego treba ispuniti političke preduvjete. To je ono što je naprosto neko vrijeme opterećivalo možda naš ulazak u Schengen, ali znamo da tehnički preduvjeti nisu dovoljni, inače bi Bugarska i Rumunjska već sada bile članice Schengena, ali evo, postoje neke političke rezerve prema tim zemljama koje očito ne postoje više toliko prema Hrvatskoj. Postojali su i objektivno neki problemi u vezi sa ljudskim pravima. Znamo za istrage što novinara, što nevladinih organizacija, pa imamo na koncu presudu Europskog suda za ljudska prava u slučaju Madine Husini. Je li tu zaista, po vašem mišljenju, bez obzira na to što mi dolazimo iz Hrvatske pa bismo htjeli da Hrvatska uđe u Schengen, popravljeno stanje, odnosno stvari su bolje nego što su bile kad su ti prigovori bili gotovo svakodnevni, zbog čega su mnoge države članice imale rezerve? Treba posve biti objektivan, bez obzira na našu veliku želju da uđemo u šengenski prostor, jer to puno znači i građanima, ali i hrvatskoj ekonomiji. Naravno da su mnoga kršenja prava migranata ili koje su se događale na bosansko-hercegovačko-hrvatskoj granici i dokumentirana i prijavljivana. Međutim, na otklanjanju tih problema se radilo. I ovoga trenutka ta jedna vrsta kritike Hrvatske se da vidjeti u odluci samoj o kojoj ćemo večeras raspravljati i sutra glasovati. Naime, od Hrvatske se jasno traži da 6 mjeseci od
stupanja na snagu u pisanom obliku zapravo dokumentira kako je zapravo stanje na dijelu zajedničke vanjske granice Europske unije sa trećim zemljama i da se vidi da je predana doista ne samo tehničkoj zaštiti tih granica, nego poštivanju temeljnih ljudskih prava. I na kraju krajeva obvezuje se i komisija da nastavi sa periodičnom evaluacijom stanja na našim vanjskim granicama i da radi takozvane tematske evaluacije, pogotovo vezane za zaštitu temeljnih ljudskih prava i sloboda. Dugo se strepilo od toga što će i kako učiniti Slovenija, sjećajući se one blokade samih pregovora, odnosno završetka pregovora Hrvatske pri ulasku u Europsku uniju. To je otklonjeno i u odnosu na novu vladu. Međutim, Slovenija najavljuje jednostranu izjavu. Može li to i što promijeniti? Pa mislim da se radi o dokumentu koji ima isključivo unutarnjo političko značenje i težinu, jer pitanje koje je za Hrvatsku apsolvirano u Sloveniji još uvijek je otvoreno i mislim da ulazak Hrvatske u Schengen na neki način to pomalo i galvanizirao opet, ali ne do one razine na koje je ona opterećivala odnose Ljubljane i Zagreba proteklih godina, tako da ja tu jednostranu, kako i sami kolege iz Slovenije kažu, jednostranu izjavu vidim prije svega kao jednu vrstu poruke slovenskoj javnosti. A poruke prije oko toga da će oni razmisliti hoće li Hrvatska ući, odnosno hoće li biti za ili ne, mislite da su isto bile za unutarnje političke potrebe ili u međuvremenu stigao neki signal ne pokušavajte ovo dva puta? Pa mislim da Slovenija ima sada već bogato iskustvo u pokušajima oponiranja nekim vanjsko-političkim ambicijama Republike Hrvatske. U ovom konkretnom slučaju mislim da se sretno poklopilo to što ja doista ne vidim prostora da Ljubljana pokuša neku vrstu opstrukcije. Niti je to na kraju krajeva u slovenskom nacionalnom interesu, njima u interesu da se ta šengenska granica pomakne na istok kako bi oni mogli relaksirati i vlastitu ekonomiju, odnosno protok preko samog slovenskog teritorija. Tako da ja bih rekao da se tu poklopilo više sretnih faktora i doista ne očekujem u zadnji moment nekakve opstrukcije s bilo koje strane i treba napomenuti da Hrvatska će ulaskom u Schengen ući u prostor u kojem danas živi 420 milijuna ljudi i treba kazati da kad govorimo i o Sloveniji i o Hrvatskoj, to je jedan sustav u kojem dnevno, zapravo zbog posla i zbog radnih obveza, granice unutarnje prelazi 1.700.000 ljudi, a dnevno 3,5 miliona ljudi putuje zapravo iz jedne države članice u drugu koje su članice šengenskog prostora. I na kraju krajeva mislim da je to interes Europske unije nakon godina kritike različitih oblika funkcioniranja Europske unije, ali jednako tako i kritike samog Schengena, imamo svjedočanstvo da se konačno šengenski prostor kao dio, naravno možda najvrijednije europske baštine, širi. Prema tome, ja mislim da je to win-win situacija i za Hrvatsku, naše susjede, ali i Europu u cjelini. Sad kad ste spomenuli susjede i eurozastupnik Rangel, kojim je bio gost, je rekao da je to dobar signal za cijeli Zapadni Balkan, s obzirom na to da on misli da sve te zemlje pripadaju Europi i da kada trebaju postati dio Europske unije. Hoće li to biti ta dobra poruka ili možda imati drukčije značenje, tipa evo ovo je sad taj veliki zid gdje počinje Europa, odnosno završava? Pa nisam za koncept Europe tvrđave. Naprosto Schengen, on je počeo zapravo funkcionirati negdje od 1985. godine sa pet država, zapravo, znači zemlje Beneluxa plus Francuska i Njemačka, i njegova korist je zapravo dokazana. Kako se širila Europska unija, tako se širio i šengenski prostor. I uvijek je neko u jednoj fazi ostao s one strane šengenske granice. Tako ne bi naravno pomislio ili ne bi želio da najnovije širenje Schengena na Hrvatsko na bilo koji način znači zaustavljanje europskog projekta, odnosno njegovo širenje. Svjedočimo na kraju krajeva i pomalo obnovljenom interesu za politiku proširenja, prije svega zahvaljujući ruskoj invaziji na Ukrajinu, nekim doista povijesnim odlukama iz lipnja ove godine. Tako da ja vjerujem da je to možda i poticaj našim susjedima da i sami nastave sa reformama i da jednostavno i dalje vjeruju da Europa, Europska unija ostaje otvoren projekt koji će naravno jednog dana kada se za to steknu uvjeti primiti njih. A ima li taj poticaj ili ga je dobio već ili napokon Aleksandar Vučić, o čemu smo više puta razgovarali kad se radi o uvođenju sankcija Rusiji, a da bi se odredio na koju stranu pripada? Pa to prije svega ovisi o čitanju trenutne geopolitičke situacije od strane predsjednika Vučića i Beograd. Za sad ja ne vidim da on ovog trenutka je spreman poduzeti nekakav odlučujući korak, ali mislim da je svjestan da se taj manevarski prostor zapravo za sjedenje na više stolica smanjuje, jer
Evropska unija nikada nije rekla da odustaje od zemalja Zapadnog Balkana, da pače u posljednje vrijeme. Vidimo ipak jednu vrstu živosti i ne samo da visoki dužnosnici Ursula von der Leyen i Borrell ili Charles Michel putuju u zemlje regije i naprosto nose jasne političke poruke, a ta jedna vrsta neće biti moguća u svom punom obimu ukoliko Srbija negdje ostane po strani. Dakle, spremnost Brisela postoji, ali jednostavno tako i Srbija mora napraviti ono što se od nje očekuje. Vidjet ćemo hoće li tako biti. Hvala vam, gospodine Picula. Hvala vam. Evo, čuli smo što kaže eurozastupnik SDP-a i SND-a, Tonino Picula. Spremaju se naši europarlamentarci za tu raspravu večeras. Ona je na rasporedu nešto kasnije. Zapravo skroz se pomiče, s obzirom na ubačene točke, taj dnevni red. Negdje oko 21 sat eventualno bi se o tome razgovaralo. U svakom slučaju sutra se i glasa o ulasku Hrvatske u Schengen. Mi ćemo se javiti ponovno i u našem dnevniku. Tako je, Igore, hvala ti za Newsroom. Bio ovo uživo Igor Bobić iz Brisela, uživo sa Toninom Piculom.